Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite vijesti Osječke televizije. Kultura u parku novi je program Kulturnog centra Osijek i grada Osijeka. Nakon više no uspješnog programa Kultura na kotačima, koji je tijekom pandemije koronavirusa Osječanima ponudio razbibrigu u kojoj su mogli uživati sa svojih balkona, u ovim daleko slobodnim i opuštenijim uvjetima kultura se seli u parkove. U iduća dva tjedna u parku Kralja Petra Krešimira IV. Sa svojih dekica, stolaca ili sklupa ljubitelji kulture moći će uživati u raznolikom programu. Ovoga produženog vikenda na programu su dva koncerta i tri filma. U četvrtak tamburaški orkestar Strossmayer, a u petak jazz sastav Aftershock. Subota i nedjelja rezervirane su za filmove. Dječji Playmobil, te Profesor i luđak u subotu, italijanska komedija Potpuni stranci u nedjelju. Na inicijativu i predvođeni gradonačelnikom Vukovara Ivanom Penavom, djelatnici Vukovarske gradske uprave udružili su se još jedan put te gradskoj socijalnoj samoposluzi Duga donirali pakete osnovnih prehrambenih i higijenskih potrepština. Višegodišnja je to humanitarna gesta kojom iz gradske uprave pomažu udruzi koja brine o 620 siromašnih obitelji i pojedinaca. Gradska uprava dakako i kroz proračun sufinancira projekte ove ustanove pomažući i tako u borbi protiv siromaštva i gladi. Nažalost, najvećim dijelom udruga je ovisna o donacijama, a kako su one zbog korona krize izostale, uputili su poziv potencijalnim donatorima da im pomognu. Na inicijativu sportskog penjačkog kluba Bastion Osijek te osječkog HGSS-a, grad Osijek osigurao je financijska sredstva kako bi se izgradile dvije umjetne stijene za penjanje u dvorani Gradski vrt. Tako će tijekom ljeta na prvom katu na južnom dijelu osvanuti penjačka infrastruktura, ujedno i jedina takva u široj regiji. Sportsko je penjanje sve popularnije, a ovom će stijenom biti obogaćena sportska ponuda u gradu jer će biti na raspolaganju svim građanima. Klub Bastion organizirat će škole penjanja, ali i terapijsko penjanje za osjetljive skupine, dok će osječki HGSS na novim specijaliziranim umjetnim stijenama moći odrađivati svoje vježbe. Posljednjih mjesec dana učenici gimnazije Gaudeamus radili su na dva velika projekta kroz koje su mogli primijeniti znanje iz različitih predmeta. U projektu Očuvajmo kopački rit cilj je bio iznijeti prijedloge za zaštitu ovoga parka prirode analiziranjem razine jezera, s obzirom da projekcije govore kako bi u idućih 20 godina kopački rit mogao ostati bez vode. Učenici Gaudeamusa osmislili su način da u okviru hidrocentrala postave brane koje bi zadržale vodu i očuvale ovaj baranjski biser. Na projektu ususret Schengenu učenici još rade, a cilj je smanjiti gužve na granicama i napraviti ekološki prihvatljiv plan postavljanjem semafora koji bi signalizirao znak zapaljenja automobila. Smirivanjem epidemiološke situacije u Hrvatskoj stvorili su se uvjeti za normalizaciju sportsko-rekreacijskih aktivnosti, pa su u gimnastičkom društvu Osijek Žito prionuli organizaciji još jednog izdanja sportskog ljeta na Sokolu. Riječ je o 4 etape petodnevnih sportskih kampova koji će tijekom ljetnih školskih praznika uključivati prvenstveno gimnastičke, ali i druge aktivnosti, kao što su nogomet, rolanje i plivanje za mlade polaznike. U ljetni kamp, čija prva etapa počinje 23. lipnja, a posljednja 4. 13. srpnja, moći će se uključiti djeca od navršenih 5 godina te će biti uključeni u predškolsku skupinu od 5 do 7 te u školsku skupinu od 8 do 12 godina. Uz sportske aktivnosti članovi gimnastičkog društva Osijek Žito će s malim polaznicima provoditi razne kreativne radionice i druge animacijske sadržaje. Sutra će prevladavati djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku, uz koju će uglavnom na Jadranu mjestimice biti kiše. Diljem zemlje bit će slabog i umjerenog jugozapadnog i južnog vjetra. Jutarnje temperature zraka kretat će se od 9 do 15 Celzijevih, dok će najviše dnevne biti od 19 do 26 stupnjeva. Došli smo do kraja vijesti. Hvala vam na gledanju i vidimo se ponovno u 18 sati u našem dnevniku.